lokacije za Instagram, ako se želite fotografirati. Prema istraživanju stranice Happy Planet Index, jedna od najsretnijih država na svijetu je mala otočka državica koja se zove Vanuatu. Ljudi žive od zemlje i životinja i još uvijek koriste robnu razmjenu, a okoliš im je čudo, taman da se možemo proslikati za Instagram, jel da? Jedini je problem maleni što se nalazi usred Tihog oceana. Ali dobro, ali tu je. To je veliki problem. Pa mislim da je. Treba se snaći, ali kako dobro. Ako si dovoljno veliki influencer, ništa nije problem za dobru fotku. Pa tako ni otići u Vanuatu. Pa nije problem jer dobiješ i poziv iz Vanuatu. Tako je. Državice do boravišta, samo